Nećemo halaliti nikome ko ne bude glasao, rekao je Rejs Kavazović na skupu bošnjačke dijaspore u Švajcarskoj i dodao. Da vlah ne vlada u Srebrenici, bit ću potpuno ovdje otvoren. Da vlah ne vlada u Srebrenici. Iz Republike Srpske oštre osude na izjavu Rejsa Kavazovića, koji je pripadnike srpskog naroda nazvao vlasima. Ja koliko znam, u Srebrenici nema vlaha. Ako je mislio na Srbe, onda je očigledno želio da na neki način pošalje poruku uvredljivu. Ovo ipak podsjeća na vremena turske osmanlijske vlasti koje su pravoslavne Srbe pogrdnim imenom nazivali vlasima. Vjerska lica ne trebaju se miješati u politiku, jedna je od poruka iz Republike Srpske. Ono što nije dobro i što ja nikad nisam podržavao jeste ni kad se naš patrijarh miješa u izborni proces u Republici Srpskoj, tako ni Rejs Kavazović ne smije da se miješa u izborni proces u federaciji. Svaki građanin ove zemlje ima pravo postati načelnik, poručuju iz koalicije Domovina. Jedna skroz neprimjerna izjava i nije to trebao da izjavi. Načelnik Srebrenice, Doboja i svih mjesta može da bude svaki građanin Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske u izjavi za medije je pozvao Rejsa Kavazovića da odbaci jezik mržnje, te da kao duhovni vođa svoga naroda učini sve da nam budućnost bude bolja od prošlosti i sadašnjosti.